Pozdravljam Balkanci. Pitate se kako doći do para na pasivan način. Ja ću vam objasniti sljedeći primjer. Kao što rekao, putem Android telefona. Bitno je da imate jedan stari telefon koji vam ne stoji negdje u fioci. Dovoljno je samo da skinete prašinu s njega i pokrenete sljedeći postupak. Ja imam jedan takav, kao što vidite ovdje. To je neki stari Samsungov telefon i promijenio sam u svrhu. I to na sljedeći način. Tokom godina nakupilo vam se dosta telefona koji stoje u ladicama. Ja ću vam pokazati jedan od načina kako da im promijenite svrhu. A da vama poboljšaju kvalitetniji malo budžet, što se kaže, već je onako na Balkanu nama poznato, potrošačku korpu, da popunite. Ne prodajom njih, već određena aplikacija instalira se na telefon i ona se pokrene s tim da vam mjesečno povećava se budžet za $3,5. Prije snimanja ovoga videa uspio sam napraviti stalak, znači za mobilne telefone, kao što je prikazano ovdje. Ako vidite, to je nosač telefona. Koristio sam znači stare LCD nosač, mrežica, par okruglih letvica i 4 gume koje će služiti za nošenje telefona samom postavkom, znači da ne mogu pasti, da ne mogu se oštetiti i da bi doprinijeli vama bolje zaradu.